Nakon više od 9 mjeseci od lokalnih izbora, gradonačelnik Osijeka Ivan Vrkić i župan Osječko-baranjski Vladimir Šišagić sjeli su za isti stol i uhvatili se u koštac sa zajedničkim problemima. Na sastanku su raspravljali o 40-ak točaka, među kojima su se našli brojni projekti, ali i poslovanje institucija i tvrtki u zajedničkom vlasništvu grada i županije. Riječ je bilo i o vrućem krumpiru, Osječkom hrvatskom narodnom kazalištu. Nakon sastanka župan Šišagić je novinarima rekao da županija ostaje pri svojem, da će kazalište dok se ne pronađe rješenje koje će omogućiti izlazak iz vlasničke strukture. Obje su se strane složile da bi bilo idealno kada bi tu ulogu preuzelo Ministarstvo kulture. Obaveza cijepljenja u skladu je sa zakonom i Ustavom, utvrdio je Ustavni sud rješenjem kojim je odbio prijedlog ocjene ustavnosti obvezne imunizacije djece. Ustavni sud zatražio je i mišljenje Vlade te Ministarstva zdravlja, koji su, kako stoji u rješenju, istaknuli da je aktivna imunizacija najdjelotvornija i najsigurnija mjera u sprječavanju infektivnih bolesti, koje su najčešće u dječjoj dobi kada su biološki obrambeni mehanizmi najslabije razvijeni. Što se tiče komplikacija od cijepljenja, s tih su adresa sudu dostavili da se kliničke popratne pojave javljaju vrlo rijetko, najčešće lokalno u obliku crvenila i bolnog otoka. U konačnici Ustavni sud prijedlog je odbacio i u odluci uvažio stav Ministarstva zdravlja da je pravo djeteta na zdravlje više od prava roditelja na pogrešan izbor. Pravom djece na zdravlje sud smatra i odbijanje upisa necijepljene djece u vrtić i školu. Hrvatska je 2008. godine proizvodila 670 milijuna litara mlijeka, a prošla godina zaključena je s proizvodnjom od 502 milijuna litara. Posebice teška situacija u Osječko-baranjskoj županiji, koja je imala najveću proizvodnju mlijeka, a time i najviše osjetila posljedice krize u ovoj industriji. Stručnjaci iz Njemačke hrvatskim su mljekarima na stručnom predavanju organizacijski i tehnološki preduvjeti povećanja profitabilnosti proizvodnje mlijeka na farmama u Hrvatskoj prenijeli vlastite iskustva, gdje su udruživanjem manjih proizvođača postignuti značajni pozitivni pomaci za plasman njihova mlijeka na tržište. S druge strane, istaknuto je i kako se trenutno nezavidna situacija u mljekarstvu ne može riješiti pukim udruživanjem. Potrebno je i podići tehnološku razinu same proizvodnje uz pomoć suvremenih inovacija, te još postoji prostora za gradnju modernih farmi sa 100 i više krava. Proljeće je razveselilo mnoge, a posebno djelatnike Parka prirode Kopački rit, jer prvi turisti već su uživali u obilasku parka, a uskoro se očekuje i veći priljev stranih gostiju. Prošle kalendarske godine park je posjetilo gotovo 30.000 ljudi, a ovogodišnji upiti i rezervacije za sada teku odlično, pa se očekuje i premašivanje prošlogodišnjih brojki. Svi posjetitelji uskoro će imati prilike uživati u dograđenom prijemnom centru Mali Sakadaš, u sklopu kojega će se naći multimedijalni centar, nova recepcija, zgrada uprave parka te ugostiteljski objekt. Građevinski radovi na Malom Sakadašu trebali bi biti gotovi za otprilike 2 mjeseca, a potom slijedi uređivanje interijera, pa bi i vrata dodatnih sadržaja prvim posjetiteljima mogla biti otvorena početkom jeseni. Malonogometni klub Osijek Kelme i Zagrebačka Uspinjača odigrali su neodlučeno 1-1 u 19. kolu prve hrvatske malonogometne lige. Osječki hakleri su nakon katastrofalnog 0-7 poraza od vodećeg Nacionala bodovno podbacili i protiv drugog zagrebačkog prvoligaša Uspinjače, koja se bori za ostanak u ligi. Osječani su poveli pogotkom Kajfeša u 9., a gosti izjednačili preko Bartolučija u 12. minuti. Sva nastojanja domaćina da u nastavku postigne pobjednički pogodak nisu urodila plodom. Nakon 15. kola Osječani su još uvijek u igri za osvajanje jednog od prvih 6 mjesta koja vode u doigravanje za prvaka. Osijek Kelme nalazi se na 6. mjestu na ljestvici s 24 osvojena boda, samo 2 više od Dubrovačkog Skvera. Prvi dio dana bit će djelomice sunčan i suh, u popodnevnim će satima doći do porasta na oblake i počet će padati kiša, koja će se zadržati veći dio noći. Na kopnu će puhati slabi umjeren sjeveroistočnjak, na istoku Slavonije istočnjak. Jutarnje će se temperature kretati od 3 do 7 Celzijevih, dok ćemo u najtoplijem dijelu dana mjeriti između 8 i 17 stupnjeva.